Robotičarska ekipa Regoč nastavlja gdje je stala prošle godine. Nakon fenomenalnog uspjeha i nastupa na svjetskom prvenstvu First Lego Lige u Maroku, ove godine su drugim mjestom na državnom prvenstvu gdje se ocjenjuju 4 kategorije izborili regionalno natjecanje. Jedna kategorija je o samo time o robotu, druga je o inovativnom projektu, treća je kako smo mi to sve isprezentirali, gdje će se koristiti sve to i četvrta je suradnja u samome timu. Osim toga, kad smo išli na natjecanje, prošle godine smo uspjeli doći do svjetskog natjecanja i ove godine smo opet prošli na regionalno i nadamo se da ćemo uspjeti. Naš projekt je hologram 3D na koji smo stavili kacigu staru 2700 godina koja je bila nađena zapravo u Svetom križu i stavljena u muzej Brdovec u našoj maloj općini. Mislim da je ovo veliki uspjeh za našu školu. Postigli smo veliki uspjeh i prošle godine, nastavljamo kvalitetnim radom, nekako se baziramo od početka školske godine, nekako otprilike do kraja. Ove godine smo, nakon, kako ste sami rekli, nakon velikog uspjeha i prošlogodišnjeg odlaska na svjetsko prvenstvo, napravili smo 3 grupe. Evo, sa ovom grupom First Lego Lige nastavljamo dalje. Uspjeli smo ponoviti uspjeh od prošle godine na državnom natjecanju. Osvojili smo drugo mjesto u kategoriji First Lego Lige među 30 ekipa. Državno natjecanje, cijele su zemlje ekipe, dolaze, pripremaju se, evo mi smo se pripremili negdje od 9. mjeseca, vikendima, kroz tjedan. Meni kao jednom od mentora u timu je jako interesantno vidjeti toliko djece koji imaju energiju, zabavni su, učimo jako puno, znači jednostavno nas i sustav samog natjecanja tjera da unapređujemo stvari, ali je bitno da uklopimo timski rad, uklopimo pojedinačne vrijednosti svakog djeteta, da svatko doprinese svojim znanjem i iskustvom ono što najbolje bude. Viktorija, ti si nova članica tima, evo što te privuklo ovome i kako ti se sve to svidjelo i ovo samo natjecanje i rad u ekipi, grupi Regoč? Pa vidjela sam da su prošle godine došli do svjetskog natjecanja i bilo mi jako zanimljivo to što sve rade, programiranje, slaganje robota i htjela sam se pridružiti da naučim nešto novo. Evo, kako ti se sviđa sam taj, kad se nalazite i radite, evo što sve radite inače dok? Pa, jako je zabavno i najzabavnije kad imamo termin od 5 sati, jer radimo sve, slažemo robota i nastavke, vježbamo prezentacije, programiramo i naravno družimo se. Kako je bilo na natjecanju? Super, bilo je cijeli dan i puno smo se isto družili, slagali robota. Ove godine robotičari iz Prigorja Brdovečkog osnovali su i udrugu, te su uz ekipu Regoč osnovali i stariju te mlađu grupu koja je već ostvarila dobre rezultate. Djeca su sudjelovala na školskoj razini natjecanja mladih tehničara. Natjecali su se u dvije kategorije, ovi iz naše udruge. Jedna kategorija je robotika, druga kategorija automatika i ostvarili su super rezultate. Roko i Vito, koji danas nije s nama, su se plasirali u kategoriji robotika na županijsko natjecanje, a još dvije djevojčice iz 6. razreda plasirale su se u kategoriji automatika. Ja uvijek želim znati više. Kako ja uvijek želim znati više, ja sam jako znatiželjan, ne? No, onda mene je privuklo to što su tamo roboti uopće, što mogu programirati, što ću se družiti sa prijateljima, što ću upoznat novu ekipu. Vođenje starije World Robotic Olympiade grupe preuzeo je Ronald Galić, koji je inače sudac na ovakvim natjecanjima. Znači, to je jedno natjecanje koje je u biti level iznad FLL-a, odnosno namijenjeno je da bude kao nekakav prirodni nastavak ekipa koje se prije sudjelovale na FLL-u, na Kroboj i na drugim robotičkim natjecanjima, u biti da mogu se okušati malo težim natjecanjima. Sam VRL također ima podkategorije, znači nekim ekipama će biti prirodno otići u Robo Missions kategoriju koja je jako slična samo FLL kategoriji, ali jedina razlika je da robot mora biti potpuno autonoman, znači ne mogu mijenjati dijelove kao što je to imala ekipa na samom FLL-u, nego robot kad upale on mora odraditi cijelu mapu i to riješiti uz maksimalno bodova u nekako minimalno vrijeme, znači nije ograničeno nego se gleda najkraće vrijeme bilo koje ekipe. Kategorije koje su ove godine nove u Hrvatskoj, odnosno prošle godine su bile kao pilot
pilot kategorije krenule. To su Future Engineers i Future Innovators, gdje se mi u biti isto natječemo. Znači, ta kategorija u biti u kojoj se natječe naša ekipa VRO je u biti moramo smisliti robota koji će riješiti nekakav stvarni problem u dvije podkategorije. Prva podkategorija je riješiti problem kako možemo, na primjer, pronalaziti ljude u slučaju katastrofe, potresa, poplava, požara, a druga kategorija koju smo mi ove godine, odnosno na temu samog VRO-a je Earth Allies. To je kategorija koju moraju osmisliti robota koji će pomoći ljudima, poljoprivrednicima, kako lakše uzgajati, kako prepoznati nekakve štetočine, kako bolje tlo samo fertilizirati i slično. Evo, Antonio, koja je razlika sad u ovoj starijoj grupi pod Ronaldom i prošle godine na ovoj First Lego ligi i tome što ste tamo radili? Pa razlika je u tome što, na primjer, kao što vidite, tu su samo legići, a ovdje se baš sa pravim, na primjer, žicama, ovim nekim kompleksnim stvarima radi na ovom natjecanju. Što to držiš u ruci, možeš? To je robot kojega ćemo imati za natjecanje i njega mi moramo sami sastaviti i sami isprogramirati u tom jednom programu koji se zove Arduino. A u ovome je već zapravo kupljeno, u ovom koji je bio FLL-u, pa je zapravo kompleksni sve to samo. A što će taj vaš raditi? Za što će vam biti programiran? Pa jednu mapu da odradi, ali ne smijemo stavljati ni nastavke i to, nego samo mora sam napraviti što mu isprogramiramo. Evo, i što ti se više sviđa sad, ovo ili prošle godine? Pa u početku, kada sam tek počeo, ovo mi je bilo jednostavnije. A pošto sam imao to iskustvo i bio sam na tom svjetskom natjecanju, onda sam htio probati nešto novo i zato sam onda odlučio ići na ovo natjecanje. Pored natjecanja u Samoboru, koje uskoro očekuje ovu grupu, i oni će sami organizirati jedno inovativno natjecanje na kojem će ekipe izrađivati satelit za Europsku svemirsku agenciju koju će ona lansirati u svemir.